Aladin, prijatelji kao obitelj. Jednoga dana Abu se nije pojavio na večeri. To je bilo vrlo neobično jer on nikad nije propuštao obroke. Zabrinuta princeza pretražila je čitavu palaču, ali nigdje ga nije bilo. Tada u pomoć pozove leteći tepih da pročešljaju kraljevske vrtove uzduž i popreko. Jasmina ubrzo spazi oglodanu jabuku na grani jednog drveta. Možda je Abu pojeo, pomisli, pa se popne na tepih. Dok su letili nad gradskim ulicama, nešto poznato privuče princezinu pozornost. Bila je to Abuova kapica. Jasmina uzdahnu. On nikamo ne ide bez svoje kapice. Princeza i leteći tepih sjuriše se po kapu svojeg prijatelja, koja je ležala tik ispred jedne visoke zgrade. Možda je pala odozgo, pomisli Jasmina. Kad su stigli na krov, umjesto Abua, ona ugleda nešto drugo. Bila je to kora banane. Kuharica mi je rekla da je Abu uzeo gomilu banana, prisjeti se Jasmina. Pronašla još jednu koru, ali gdje li je nestao Abu? Abu, gdje si? Abu! Jasmina je dozivala majmunčića. Princeza preskoči na susjedni krov. Tamo je pronašla mrvice kruha. Abu je sigurno negdje u blizini. Naposljetku ga je pronašla. Dijelio je hranu svojim starim prijateljima, siromašnoj djeci koju je smatrao svojom obitelji. Abu je bio tako brižan. Jasmina odluči podijeliti svoju hranu s njima. Idućeg dana u kraljevskom su vrtu Jasmina i Abu priredili veliku gozbu. Uživali su u dijeljenju hrane s prijateljima i obitelji. To im je postala jedna od omiljenih zajedničkih aktivnosti.